Bitno je da je mikrofon uključen, i da nije, čuli biste me, jer ono što ću vam reći, reću vam mjeseca. Dobrodošli u hrvatski slobodni Split, u motor razvoja hrvatskog juga koji proteže se od Kupreških vrata do Splitskih vrata, u stožernu snagu Hrvatske demokratske zajednice zadnjih 30 godina. Predsjednici Vlade, zamjeniče predsjednika, gospodine Miljane, dragi prijatelju, predsjedniče Sabora, dragi potpredsjednici Vlade, ministri, svi koji ste zauzeli ovih nekoliko prvih mjesta, dobrodošli u Split. Pitomi, sigurni grad Split. Grad pitomi kadišnjih ljudi, grad koji zadnjih nekoliko godina doživljava svoj procvat, ne samo u gospodarskome, ne samo društvenome, kulturnome i školskome segmentu, jer to brojke i statistike govore, ali u istinski stožer, ne samo Splitske aglomeracije, nego cijelog hrvatskog juga. Zbog toga mi je posebno zadovoljstvo što ovdje mogu pozdraviti naše prijatelje iz naše susjedne Bosne i Hercegovine, koje se, ako hoćete, vidi iz moga ureda. Kad mi dolazi strani diplomati, pitam kako je mišljenje drugog, dakle, gradonačelnika drugog hrvatskog grada, istaknutog člana Hrvatske demokratske zajednice prema policiji Hrvatske demokratske zajednice prema Bosni i Hercegovini, ja kažem, gledaj, ovo ti je klis, ključ obrane grada, ključ obrane Hrvatske domovine u srednjem vijeku, a ono iza je drugi najveći hrvatski vrh, kojeg je 50 metara dalje drugi najveći vrh u Bosni i Hercegovini. Granica Bosne i Hercegovine se vidi iz ureda kliskog gradonačelnika. Tada prestanu sve njihove rasprave, tada prestanu svi njihova pitanja, tada prestanu sve njihove dvojbe, zbog čega Hrvatska demokratska zajednica mora i treba brinuti o svojoj braći u Bosni i Hercegovini. Zbog čega je grad Split važan, ne samo za hrvatski jug, nego za sve hrvatski živan, od Kupreških vrata do Palagruže. Zbog čega je grad Split važan, ko drži grad Split, ko s njime upravlja, ko s njime vlada, vlada Republike Hrvatske. To je Franjo Tuđman dokazao ne samo na osnivačkoj skupštini pred 30 godina, nego u jednom od najsvjetlijih trenutaka hrvatske prošlosti. Kada je vlak slobode, 26. kolovoza 1995. došao u Split i spojio slobodu Republiku Hrvatsku, kad je vlak krenuo iz Zagreba preko Gospića, preko Knina i došao u Split, u Splitu ga je dočekao mnoštvo ljudi, stotine tisuća ljudi. I u trenutku kad Franjo Tuđman kaže što još treba učiniti, što još da vam obeća Splićani i svi oni koji su pretvarali grad, nisu rekli daj nam radnih mjesta, daj nam na kraju bude prolaz, daj nam rad, daj nam ljepšu riječ, nego su rekli Vukovar, Vukovar, jer su mislili i željeli to što danas misle na cjelovitost Republike Hrvatske. Kad su rekli Vukovar, mislili su na oslobođenje i blagostanje cijele domovine. Mislili su i na Vukovaru simboličnome, ali i u faktičnom smislu. Zato mi je drago da pozdravljam Ivana, moga kolegu, gradonačelnika grada s kojima smo, evo, prošle godine i raz Split i Vukovar složili svoje prijateljske i bratinske odnose. Jer Vukovar nije samo grad heroja, on je simbol slobode i pametnog razmišljanja današnjeg vodstva, vodstva Republike Hrvatske. Kako se Vukovar može osvojiti na mirni način bez prolivanja krvi? Branitelja koje srdačno ovdje pozdravljam, njih, njihove članove obitelji svih nestalih poginulih umrlih branitelja, bez kojih posao kojega smo započeli po 30 godina nikada ne bi mogla biti na krvi. Svi ovi ovdje dužnosnici koji su došli, svi ovi dragi prijatelji koji je redovno, došli su u grad Split, upravo zbog toga je grad Split ključ. Grad Split, u gradu Splitu i njegove politice se odražava politika Republike Hrvatske. Oprostite, svaka čast Zagrebu, ali u Zagrebu se ne odražava politika, niti život u Republici Hrvatske. Nego ovdje u Splitu, u Hrvatskom imenu, ko osvoji i ko dobija i pobjeđuje, u Splitu pobjeđuje Republici Hrvatske. Ko daje tempo razvoja Republike Hrvatske u gradu Splitu, dao je pravu formu
kontrolu upravljanja gradom Republikom Hrvatskom. Ko posloži i upravlja gradom Splitom i Splitsko-dalmatinskom županijom zajamči model upravljanja Republikom Hrvatskom. A grad Split zadnjih nekoliko godina ima veći broj zaposlenih, veći broj djece upisane u prvi razredima osnovne škole, ima veći broj rođenih u našem gradu, jer smo povećali naknade na 53.000 kuna za svako dijete koje se u obitelji, koje se, svako treće dijete koje se rodi ovdje. Grad Split je grad u kojem smo mi u 2,5 godine četvrtu školu otvorili, početkom ovog tjedna smo otvorili još jednu školu, u treću smjenu djece. Grad Split je po drugi put u Republici Hrvatskoj prvako stipendirali svojih đaka i studenta. Grad Split ima Splitsko sveučilište koje je lider u regiji. Zašto? Jer znamo upravljati onim što je najvrijednije. Mladosti i mladeži. Zato mi je drago da je naša mladež opet ispunila ovu dvoranu i pokazala što misli o politici Republike Hrvatske. O politici Hrvatske demokratske zajednice koje vodi Plenković i njegova vlada. I zbog toga završavam. Potpora ovoj vladi, potpora ovoj politici koja je dala ruku u gradu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji je nedvojbena i jasna. I ta potpora Andreju njegovoj vladi jest i bit će i mora biti dalje. Jer to je jedino jamstvo za daljnji prosperitet, ne samo Splita, ne samo Splitsko-dalmatinske županije, nego kako rekao, cijele naše domovine. Kad kažem domovine, onda mislim na područje i izvan naše Republike Hrvatske. Upravo na ono na koje se reflektira grad Split, kao stožerna snaga hrvatskoga juga, od Kupreških do Splitskih vrata. Bog vas blagoslovio i hvala vam.